stranka za Bosnu i Hercegovinu održala je svoju prvu povratničku, kako su kazali, preskonferenciju. Kazao je generalni sekretar ove stranke da je ovo u neku ruku politički presedan u Bosni i Hercegovini, aludirajući na izbor Semira Efendića za vršioca dužnosti predsjednika ove stranke. Poznato je, Semir Efendić je dao poziv u ostavku na sve stranačke funkcije u stranci Demokratske akcije, od člana glavnog odbora ove stranke do predsjednika općinskog odbora SDA Novi Grad Sarajevo. Čuli smo danas i obraćanje Semira Efendića. Kazao je da je njegova namjera da kroz stranku za Bosnu i Hercegovinu gradi modernu demokratsku državu, ali nije želio govoriti o konkretnim imenima koji bi se eventualno mogli priključiti samoj stranci za Bosnu i Hercegovinu, kao ni o koalicionim partnerima. Ali je ipak naglasio da bi želio i volio da stranka za BiH na narednim izborima izađe samostalno bez koalicionih partnera. Šta je još poručio u svom obraćaju Semir Efendić, poslušajmo u nastavku. Kada sam lično stekao uvjerenje da moj dalji angažman u organima SDA ne može dati doprinos ili da ja ne mogu pružiti doprinos promjenama političke situacije u našoj zemlji, odlučio sam se na ovaj korak, uvjeren da će to na ovaj način biti moguće. Pozivam sve u Bosni i Hercegovini, posebno javnost, predstavnike medija, ali i sve druge, da na ovaj korak gledaju bez ikakvih predrasuda. Istupanje Semira Efendića iz stranke Demokratske akcije u neku ruku i nije iznenađenje, ali jeste iznenađenje što se priključio upravo stranci za Bosnu i Hercegovinu. Prije nekoliko dana i sam predsjednik SDA Bakir Izetbegović za našu televiziju je kazao da nije iznenađen ovim potezom Efendića, da ga je pokušao spriječiti da ode, međutim to nije bilo moguće. Podsjetit ću da je sam raskol na relaciji Semir Efendić i stranka Demokratske akcije počeo takozvanom aferom Asim, odnosno izborom predsjednika kantonalnog odbora stranke Demokratske akcije ovdje u Sarajevu. Jedan od kandidata za tu poziciju bio je i sam Efendić, međutim poznato je da je ipak izabran na mjesto predsjednika Fikret Prevljak. I nekoliko dana nakon tog izbora Efendić je u javnost plasirao audio zapis na kojem se čuju sudionici samog zapisa kako govore o lobiranju i eventualnoj mogućoj kupovini glasova kada je u pitanju sam izbor predsjednika kantonalnog odbora. Kazat ću za kraj to da je Semir Efendić bio jedini predstavnik stranke Demokratske akcije koji je pobjedio za načelničku poziciju, a dolazi iz SDA na proteklim izborima, ali evo danas konačno je li zvanično je potvrđeno da i stranka Demokratske akcije gubi načelnika u sarajevskoj općini Novi Grad. Za ovo javljanje toliko.